thank you Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan podcast Večernjeg lista. Imam veliku čast danas u našem studiju gostit ženu koja ima nekoliko rekao bih zanimanja. Znamo je kao pjevačicu, voditeljicu, ona je i glumica, kuharica, što sve, sve nije, sanja doleža, ali dobro nam došli, dobar dan. Hvala lijepa, još bolje vas našla. Ovako kad na brate zvuči ne znam šta, ali zapravo sve je to vrlo srodno. Da, da. Osim kuhanja, ali kako kuhan doma već 35-40 godina zapravo i to dio mene. Pa mm. mislim da su sve žene, kako bi rekli, multitasking Muti, sve ih. Da, da, da. Sve rade ovoga, više stvari. Ali da, pjevanje mi je osnovna osnovna profesija, ali s godinama, pogotovo dolaskom djece, prebacivala sam se na televiziju koju jako volim, pa evo i u ovom obliku vašeg malog studija. Tu nam je Laki, moramo i njega predstaviti, on spava tu na podu. Laki je koliko godine ima? Laki će sad dvije godine, moj vjerni pratija, mm -hmm. pratioc. I eto, vodim ga sa sobom jer je dobar, miran i naviknuo se već na ovakve. Evo i on leži lijepo, miran je tu na podu. Da, dok ne na njuši hranu. <laughs> Jel pravi lovački pas? Ono? Pravi je uh -huh. lovački pas, ja sam ga udomila, mislili su da je mješanac na kraju ispao uh -huh. pravi gonić na divlje svinje. I je li, je ste ga vodili u lovu? <laughs> Hodamo jako puno po, po šumi, e, međutim, očito nije zadovoljio lovce jer je kukavica čim nešto zatrese, lupi, nekakav jači zvuka, pogotovo kiša i to bježi. I kući. boji se vode, znači? Da, nevjerojatno, prvi moj pas koji se boji vode. Mm -hmm. Dobro, evo, malo ćemo o svemu. Danas, nedavno ste nastupili nakon dugog vremena u Rovinju sa Zecom i Marinkom na Štirinoj zabavi. Kako vam bilo opet na steđu? Moram priznati, neopisivo. Nakon 18 mjeseci imali smo prvi koncert. Jako smo se veselili, danima smo imali probe jer kad 18 mjeseci ne radiš apsolutno da ti treba mm -hmm. ovoga, više proba i da malo uđeš u kondiciju. Mi smo bili presretni, ja vjerujem da je to publika na Weekend Media Festivalu osjetila jer kažu mi mnogi koji su bili tamo pa i organizatori da je to bio najbolji koncert svih vremena. Baš se osjetila ona dobra atmosfera, ljudi su željni bili zabave. Pa da, pogotovo tih pjesama s koje su svi odrastali, ali ono što moramo spomenuti je i da niste ste mogli nastupati kao novi fosili još uvijek je dakle to aktualno ta, ta presuda ovaj, privremena akcija ne, ne, ne. apsolutno gospođa Dujmić ima pravo na to prezime i mi to poštujemo na, na, to, na, na, to, na to ime, ime da. Tako je da <laughs> A, vi dakle možete i dalje nastupati ali kao Zec Marinko i Sanja Naravno uh -huh. naravno dobro, mislim, vama je sigurno svih ovih godina sve to teško palo, pogotovo to sa Rajkom i odnosima s njim. Kako ste vi sve to doživjeli? Pa kao što ste i sami rekli, vrlo teško. Uh -huh. Eto, šteta nakon tako jedne uh, lijepe, dugotrajne karijere i priča da je to tako, ali to je sad prošlost i pustimo to u prošlost. Dobro, ali vratit ćemo se u prošlost kako to obično već bilo u našim emisijama. Vi ste na sceni sad već punih 40 godina, jel? Počeli ste kao tineđerica u, u, u jednoj od prvih, ako ne i prvoj tineđerskoj grupi, jel tako? Da, sa 16 godina sam počela u tineđerskoj grupi, pop grupi Prva ljubav. Prva ljubav uh -huh. A, i što reći te dvije godine stvarno sam uživala, to nam je bilo uz, uz srednju školu, uz gimnaziju, zapravo nekakva zabava, hobi niti tada nisam slutila mm -hmm. da će mi to postati životna profesija. Ali zanimljivo je da ste nastupali onda pred sto tisuća ljudi da ste bili pred gruparom u 81. godine tamo onda osamdeset <laughs> jedan je prva ljubav je bila predgrupa um, nastupali smo i kao predgrupa na jednoj velikoj turneji Meri Cetinić mm -hmm. kad je pjevala Lastavicu, mm -hmm. bila je stvarno velika, velika zvijezda. Mi smo bili klinci i gledali smo te njene muzičare um, i opće nju i sve te velike sportske dvorane kao nešto nedostižno. Um, lijepo je bilo. Stvarno smo bili klinci. A u biti vi ste nekako bili predodređeni za tu glazbenu karijeru. Vaš otac Mišo je poznati tekstopisac, napisao mnoge poznate dječje pjesmice je isto. Dakle, vama je bilo normalno da vam doma dođe Arsen Dedić, ne znam, Vice Vukovi, svi ostali koji su tad bili poznati. Svi su oni dolazili jer je tata svima pisao i tekstove i dosta glazbe i aranžer je bio. Mm -hmm. Uh, međutim, da, Jimmy Stanić, mm -hmm. sjećam se, skoro redovno je nedjeljom dolazio na ručak i ja ih nisam mistificirala jer sam vidjela da su uh, normalni ljudi, dakle, nikad nisam mislila da su nešto posebno. Uh, jako, pogotovo Arsena sam jako voljela i njegova kćer Sandra i ja smo rođene mm -hmm. u razmaku od godinu dana. Uh, Međutim, usprko svemu tome, ja nisam sebe vidjela u tom poslu, htjela sam biti novinarka, kao moja pokojna baka. <laughs> A pisali tatina, ste u poletu onda, Ne, nisam, to A. je negdje izašlo. To je neki to podatak, sam... sam pročitao da je bio... Ba, to copy-paste, valjda je mm -hmm. neko, neko stalno to, nisam, ali ovoga, tata je čak bio protiv toga. Zato jer je znao kakav je to posao i da je to nestalan posao i nije bio presretan kad sam krenula tim putem ali eto, danas je naravno ponosan i velika mm -hmm. podrška još uvijek. Ali zanimljivo mi je to, samo da se vratim kod vašeg tate, on u biti nije se bavio profesionalno, to mu nije bilo zanimanje, on je radio kao kontrolor leta. Da, njegova prva ljubav je ipak letanje. Mm -hmm. Dakle, tata je krenuo kao klinac od 14 godina sa jedrilicama, poslije sa malim sportskim avionima, nije otišao u kompaniju poslije voziti aviona jer je htio biti više kući tako da je bio kontrolor leta sve do svoje penzije. To je ono uvijek jedno mistično zanimanje kad gledamo u filmovima ono kako oni ono, moraju sve to rješavati. Ovaj, u... Jedno od najstresnijih, mm -hmm. ako ne i najstresnije uz naravno čak i novinarsko mm -hmm. i zato imaju veliki beneficirani radni staž jer Zaista, ja se sjećam kao klinka, klinka sam odlazila u kontrolu leta Zagrebačku, još dok je bila u tornju, pa onda, mm -hmm. pa onda novu. Krasan posao, on je to jako volio i dan danas jako puno priča o letenju, mislim da mu je to prva ljubav, ali eto, za njega kažem da je zapravo jedini čovjek koji znam da je dvije svoje ljubavi i strasti spojio u zanimanje, a to je glazba mm -hmm. i kontrola leta. Dobro, i kako je onda da se vratimo na prvu ljubav kad ste počeli ovaj pjevat koja s njima, kako je vama to sve onda izgledalo kad je ta slava krenula, kad ste se počeli pojavljivati u novinama i slično? Pa kad si mlad, kad si tineđer i ovoga adolescent, onda naravno ta slava te privlači, jako ti je lijepo da te ono svi prepoznaju. Uh, poslije kako idu godine, sve ti to više postaje na neki način teret, ali zapravo ja sam uvijek shvaćala, pogotovo kad sam ušla u, u nove fosile, da je to dio posla i da ako sam javna osoba, javna ličnost, da je normalno da te na cesti zaustave, hoće se slikat s tobom, hoće tvoj potpis i nikad nisam od toga radila nekakvu uh -huh. veliku... Um, ne znam, nešto to mistificirala tim više što u tim godinama, pogotovo u osamdesetima, nije bilo paparaca, da, da, da. Nije, ja nisam imala nikad nikakve neugodnosti. Mm -hmm. A kako je onda došlo do dolaska nove fosile, tu je pokojni Moka bio presuda. Da, Moka je zapravo bio producent na jednoj od ploča prve ljubavi uz Rajka i kad je Đuržica zbog dvoje male djece, zbog obiteljskih razloga, odlučila otići, Moka je predložio mene, makar su bile u igri neke druge mm -hmm. pjevačice. Dečki baš nisu bili oduševljeni jer sam bila premlada i preneiskusna u tom poslu. I ovoga Mokina je, on je bio šef, jedan od osnivača grupe i on je presudio. I odmah ste se snašli, I odmah su vas bacili u vatru i... Odmah su me bacili u vatru, naravno da se nisam odmah snašla, bio mi je kaos mm -hmm. u glavu, sjećam se tih prvih koncerata, pogotovo prvog, osamnestog, u Mariboru, tu si 1983. Zaista kaos u glavi. Dečki su svirali plavu košulju, ja sam pjevala šutima i riječa <laughs> Dakle, bilo je tu svega i svačega. Trebalo mi je neko vrijeme, ali ono što zahvaljujem, Dečkima u bendu zaista su bili velika podrška, puno su radili sa mnom i čuvali su mi leđa. Da, bilo je, bilo je tu ovaj, svakakih priča, mogli smo vidjeti u crno-bijelom svijetu, isto se vi tamo pojavljujete, onda se tu lumarilo i tekako, jel? Ha, dobro, bili smo mladi, naravno, i danas mladi tu uh -huh. To nije ovoga ništa čudno, <laughs> proživjeli smo svoju mladost koja je, meni se čini, bare meni bila ljepša nego što danas imaju neki Nije tajna da ste vi i Rajko bili u vezi neko vrijeme onda? Jesmo, da, kad sam došla u band bili smo kratko u vezi. I željeli ste u Moše Pijade 35? <laughs> 49. A ipak nije 35 ko u pjesmi? <laughs> 35 je zbog Rime. <laughs> Aha, to mi je inače jedna od najdražih pjesama, Noj no, Fosila. Prekrasna pjesma, da. da. U, o, i, ta se, I ta se adresa ispominja u crnom bijelom svijetu, u ko kod on samo može pijaja 35. Da, Zato. gledala sam to, super je bilo. Mm -hmm. A, dobro, kako onda ste se nosili dalje sa tom slavom, sa tim nastupima, sa pojačanom potražnjom medija za vama? Ne mogu reći da mi je da mi je palo teško. Uh -huh. Mislim Moka mi je u startu rekao ono što, što sam malo prije rekla, to je dio posla, dakle moraš održivati uh, pojavljivanje na naslovnicama, uh, radio stanice obilaziti. Mi smo sve to radili zajedno i nije mi bilo teško. Na kraju hrava bila sam i mlađa. Mm -hmm. A, mi kad smo snimili ploču, recimo svak nakon godinu dana, godinu i pol smo snimili ploču, tada je LP izlazio. A, uzeli smo si nekakva dva mjeseca bez nastupa gdje smo sjeli u auto ili u kombi i obilazili sve radio postaje u tadašnjoj, mm -hmm. u bivšoj državi i pojavljivali se na svim televizijama. I to je bilo normalno, to je bila promotivna turneja i to smo odrađivali. Pamti se, evo sad kad smo već spomenuli vaše veze i Dražen Petrović mora vas zato isto pitat. Ja se sjećam kao i učer kad ste izašli na onoj naslovnici SN Revije sa Draženom ovaj, u Šetnji gore na Gornjem gradu. Kasnije sam čuo da je u biti i Zoran Škugor stoji iza toga, da je to njegova ideja bila da izađete tako na naslovnici sve to. Pa dobro, ne bih htjela komentirati ovoga Škugara, ali lije, eto, bila je to jedna lijepa mladenačka ljubav. Po čemu pamtite Dražena onda? po savršenstvu, po tome što je uvijek prvi odlazio na trening i zadnji dolazio. Mm -hmm. Zaista, upornost, savršenstvo u svakom pogledu. Jedna od uh, zanimljivih detalja vašoj karijere je isto nastup na Euroviziji, 87. četvrto mjesto sa Jasnom za ples. Uh, po čemu pamtite tada taj nastup u Belgiji, u Briselu? Prvo me fasciniralo tih sedam dana gore u Briselu zaista perfektna organizacija. Mi smo imali sedam dana probe. Ujutro uh, probu, popodne probu, sve štimalo. Dakle u sekundu, ne u minutu nego u sekundu. Uh, drugo, uh, jako su se potrudili tih sedam dana nama usprkos tih napornih proba uh, organizirati nekakva druženja, obilaske. Uh, rado se sjetim, jedan dan smo otišli poslije doručka na druženje kod Belgijskog kralja i kraljice mm -hmm. u njihov ajmo reći, nekakav ljetnikovac zapravo, dvorac gdje smo bili u tom vrtu, postojao je točno određeni dress code, žene su morale doći sa šeširom, tad sam prvi put, čini mi se i zadnji, <laughs> stavila, šešir. <laughs> stavila šešir na glavu. Da, da. Dakle, bilo je tu zaista jako lijepih trenutaka. Ali družili ste se i sa Johnny Loganom tada, meni je bilo <laughs> smiješna situacija, što mi je Zec pričao kad sam radio s njim intervju, da, je, da se Logan začudio da neko može popiti više od njega, <laughs> da je takva bila situacija. <laughs> da, bolje neka Zec to priča, ali istina, bili smo vesela ekipa. Uh, Johnny Logan je, tu smo negdje, neću reći na kladionicama, ali pričalo se da smo tu negdje kao favoriti. I ovoga Logan se tu i tamo družio s nama jer je htio zapravo pronjuškati i mm -hmm. špionirati što mi to pripremamo. I kakav je on onda? Pa ne mogu reći, ne poznam ga tako dobro. Poznanja. Vrlo, vrlo simpatičan, bar ono što mm -hmm. ne mogu ništa drugo reći. Dobro, ta je Eurovizija uvijek zanimljiva jer uvijek izrodi na kraju neke, neke ovaj poznate zvijezde. Evo jabag ABBA ostalo debitirala na, na Euroviziji pa i Celine Dion je pobjedila. Je. Pa zapravo malo je tih, koliko traje taj Eurosong, dakle natjecanje pjesama Eurovizije, malo je onih koji su napravili veliku svjetsku karijeru. Mm -hmm. uh, Johnny Logan je bio zaista vrlo, vrlo popularan, ali ne mogu reći da je bio svjetska zvijezda. Mm -hmm. uh, Celine Dion, ABBA, dakle jako je važno u tom trenutku kad se pokažeš na, na Eurosongu da iza tebe stane neki jaki producent. Mm -hmm. Kad kaže producent, onda mislim da je tu bitna mašinerija sa puno novaca koji će uložiti. I kod nas je šansu za tako neku veliku karijeru imao jedino Daniel Popović. Mm -hmm. Da, i, a on je i napravio ostalo, on je nastupao nakon, nakon Eurovizije po, po svim evropskim zemljama. Onda. Je, ali evo po mom mišljenju mislim da nije iskoristio nije koliko sve je mogo sve Bio je veliki, veliki potencijal. Koje su vama možda neke omiljene pjesme novih fosila? A ima ih puno strašno volim Sklopi oči pjesma koju je pjevala Đurđica, samo mi se javi, još te volim, mm -hmm. dijete sreće, da si barem noća ovdje. U stvari sad kad nabrajam <laughs> vidim da sam u, u raspoloženju za balade, to su sve balade. Ja recimo volim i znam baladu. Kako po, da ne? Pogotovo onaj stih, nema to budimo samo dobri drugovi, nema toga nakon ljubavi. To sam da. često znao ponavljati sam u svojim ovaj nekim situacijama. Pa dobro, život često zna demantirati pa postoje nekad i prijateljstva nakon veza. Ima to. A, da se vratimo, evo, na, opet još na nove fosile, e, Moka vas je napustio rano sa koliko ima 40 i 44 godine. Mm. Vjerujem da je to vama svima šok bio onda. Strašan šok, o 85. godine nakon ljetne turne koja je bila izuzetno naporna. E, dan dana se sjećam kad me tata nazvao i rekao Moka je u bolnici, dojurila sam u Zagreb i zapravo u zadnjim trenucima ga vidjela ovoga u bolnici. Meni je to bio prvi susred sa smrću tako bliske osobe. Kažem bliske zato jer mi je mokao u tim trenucima zaista bio kao drugi otac. Mm -hmm. Jako puno mi je pomagao ne samo glazbeno nego i savjetima i uopće životnim, životnim nekim savjetima i jako nas je sve to potreslo. I na kraju, umjesto, boke, umjesto Moke je došao čovjek koji je i tekako obilježio vaš život, vaš suprug, pokojni Nenad Čarić. Sjećate li se kad ste ga upoznali prvi put? Kako da, me, kako da ne, isto tako su dečki razmišljali ko će zamijeniti Moku, znam da je bio i Pišta u kombinaciji kao bubnjar. Odlučili smo se za, za Nenu, ja ga tad nisam poznavala dok nije eto, došao na prvu probu postali smo jako dobri prijatelji i prve tri godine zapravo u bendu smo bili mogu reći najbolji prijatelji. Mm -hmm. Dobro, i kako se iz uh, prijateljstva dogodila ljubav onda? Ha, ne znam, ne znam šta bi rekla. Puno smo pričali na tim turnejama, povjeravali se jedno drugom i o svojim lijepim uh, životnim situacijama i o manje lijepim i jednog dana Ko je prvi napravio korak onda? Pa dobro, nećemo se tako, nije važno. Uglavnom, proživjeli smo prekrasne 24 godine zajedno, imamo dvoje djece. Dobro, ovaj, o tome ćemo, o djeci ćemo još malo, evo, laki se penje, njemu je malo dosadno izgleda. Dobro, 91. je stigla i čuvena moja domovina, vjerujem da vam je i to i ostalo u pamćenju ta pjesma. Apsolutno, ma uopće kad danas pomislimo o tim godinama i o ratu koji se odvio tu na našim prostorima, to su onako neka sjećanja koja svi želimo i potisnuti, ali ne možemo. A što se tiče situacije oko same te pjesme, to je bilo veličanstveno. Mislim da se taj ta osjećaj, ta energija, to zajedništvo ne može više nikad ponoviti. Evo, tamo je sad bilo 30 godina da, od emitiranja te pjesme. Ja. Kako vrijeme leti, možete vidjeti. Strašno. Mm -hmm. Kako ste onda doživjeli te godine ratne, tada, tada više niste bili u novim fosilima, nego je došla ova mlađa postava. E, kako je vama to sve onda izgledalo? Vi ste otišli u solo karijeru onda. E, da, 1991. smo se zapravo razišli. E, ja moram priznati, odradili smo dosta tih humanitarnih koncerata, ali nekako nije nam bilo do pjesme. Uh -huh. Eto, najjednostavnije rečeno, jer takva su bila vremena. Ja sam 94. prvi put rodila, 96. drugi put rodila, a već sam se tu 90-ih počela na neki način prebacivati uh, na televiziju. Mm -hmm. Tako da m, prvi angažmani su krenuli 91. 92. i od onda sam više pred kamerom na taj način. Bitan je dio vaše televizijske karijere, eto talk show Sanja koji je krenuo četiri na RTL-u. Uh, rekli ste 426, je li tako je četiristo Tako je, 426. Emisija, jedno lijepo sjećanje, super ekipa i super emisija. E, tada je to bio prvi talk show u Hrvatskoj, odnosno ovaj dnevni, onda su vas, vas krenuli uspoređivati s Oprah. Ha, dobro, zato jer je opra najpoznatija u cijelom svijetu, jer su se njeni i ti talk show -vi gledali po cijelom svijetu. Međutim, svaka zemlja zapravo ima ne jedan, nego nekoliko dnevnih mm -hmm. talk showa, i Njemačka, i Italija, Engleska, dakle sve, sve zemlje imaju. Kod nas je to bilo, eto, taj prvi zapravo dnevni talk show i mislim da je to uh, format koji bi i dan danas funkcionirao zato jer cijeli život je tema mm -hmm. i ti možeš svaki dan ovoga pričati o životu interesantnih ljudima. meni je bilo drago zato jer uh, to je bio talk show koji nije bio baziran na poznatim osobama i selebritima nego upravo na ajmo reći pod navodnicima običnim ljudima jer mm -hmm. svako od nas ima svoju priču. Koje možda priče posebno pamtite? O, pamtim ih jako puno. Pamtim ih jako puno, bilo je puno, puno smijeha, mm -hmm. uh, bilo je i puno suza. Uh, kad smo pričali o bolestima, pogotovo o bolesnoj djeci, ali upoznala sam prekrasne ljude i mislim da zapravo najveća nekakva beneficija koju sam doživjela kroz tu emisiju je da sam stekla neka lijepa, lijepa prijateljstva. Dobro, jedna se mora vas pitati, mi je to malo smiješno bilo. Zadnji put sam pričao, bio mi je gost Dino Jelusić, pamti se i ta emisija s njim. Kladki, da. <laughs> Sjećate li se toga? Jeste vi onda primijetili da on vas gleda? Ovaj. Naravno da, da jesam, međutim, kako to vole i fotografiji i novinari malo ispričati svoju priču. Ja sam držala e, na krilu kartice sa mm -hmm. podsjetnikom na pitanja i ovoga Dino je sjedio kraj mene i zapravo je virio u te kartice Aha. u strahu što li ću ga pitati. Aha, na kraju je da vam gleda u da, je da gleda u grudi da. i bez obzira Dinu ne treba stavljati nikako u taj kontekst. Dino je jedan od onih mladih ljudi na koje svi mi trebamo biti Tako monastri. je, to se slažem, da. Čovjek koji je napravio sad za svjetsku karijeru u svjetskom bendu svira. Absolutno, da. izuzetno uporan, izuzetno vrijedan, izuzetno fino odgojen. Uh -huh. Dakle, znam ga dugo, znam i njegove roditelje i beskreno talentiran. To je, to je svakako. Nakon Sanje vodili ste i Dobro jutro Hrvatska isto. Da, ali i prije Sanje sam vodila i sedmu noć. I sedmu i, dakle, noć, to znamo, da. To se sjećamo, Za da. srce i da, dušu da. nekakvih dva projekata mm -hmm. sam radila i onda su me u jednom momentu kad se mijenjala koncepcija Dobro jutro pozvali u Dobro jutro i tamo sam bila dvije i pol lijepe godine. Mm -hmm. Dobro, Sedma noć, samo da se vrati na nju, isto je bila i tekako gledana. Znam Zna, da mi je Grga pričao da, da se to znalo, o, puni stadioni da su bili, ovaj, vrijeme kad je on to radio, da su se dijelili automobili i da je to bilo fa fantastično. Da, ovo, da, da. Sjećamo se jedna velika, zapravo glomazna zabavna emisija koju mm. je Hrvatska televizija super radila. Dobro, uh, imate vi kao što rekoh puno afiniteta, jedna od njih je gluma. Sad glumite u hit mjuziklu uh, uh, koji je, koliko već ste odigrali puta ga? M pa nekakvih 30 puta mm. sad zapravo ne igramo od kad traje ova Naravno, pandemija. Naravno, ne igrate, ali, ali su bile pune dvorane, to yes. vas su vas gledale ljudi, yes. ovaj, dolazili su i u Splitu i u Zagrebu i yes. pet punih gripa mm. u, u Splitu. Ma izvanredan musical i dobra glazba i dobre cure unutra, vrlo duhovit, tako da uživale smo to raditi, jedva čekamo da stožer popusti te mjere da možemo u kazališta, bila sam nedavno u Londonu kod Čerke, mm -hmm. kazališta su krcata bez ikakvih mjera pa se nadam da će to tako biti i kod nas, ali sad unazad u šestom mjesecu je bila premijera i druge jedne predstave Ljubav, Gubici mm -hmm. i Moda pod redateljskom palicom Nine Kleflin, Uh, isto tako gdje su Mirna Medaković, Matija Prskalo, Zdenka Kovačiček, Karmela i ja. Uh -huh. uh, zapravo smo prvi put u Hrvatskoj uveli jedan novi format kazališnih izvođenja storytelling. I to je predstav koju isto nadam se da ćemo uskoro opet početi. E, eto svakako, da. Ali menu pauza je dosta zanimljiva. Tu je Nina Kleflin okupila vas četiri Potpuno naizgled drugačije je, karaktera. Je. Ovaj. Pa ne bih rekla čak naizgled. Ne, nego potpuno Nego zaista drugačijih. Mi smo se jako dobro slagali usprko s našim različitostima, ali ovoga, prije svega smo se jako, jako dobro nasmijali, jer mm -hmm. sve smo u tim godinama kad smo ovoga, tu temu umjena Tu umjela, je osim pauze. vas isto Carmela, da kažemo, Salome i, I Arijana Čulina. Arijana Jako puno smijeha i žao mi je da je stalo u trenutku da je došla ta... Luda pandemija, kad smo se toliko opustile da smo <laughs> još nadodavale nekakvih, uh, ajmo reći, svojih tekstova i zaista je bilo trenutaka kad smo plakale od smijeha na bini. Da, fantastično. Ovaj, nisam, nažalost, gledao, ali pogledat ću čim bude. <laughs> Morat ću doći. Ima tu i nekih, uh, jeste se pripoznali u tim uh, ovaj, detaljima? Kako da ne? Da. Kako da ne? Tu su ono, dakle, četiri različite karakterne žene, ali... Uh, svaka od nas je utim, u toj svojoj ulozi našla i nekakvu crticu sebe, sviđalo se to njoj in ili ne mm. i tu bi zapravo iskustvo sa Ninom Kleflin posebno pocrtala jer je briljantna. Uh, tako nekako neprimjetno iz tebe iz čačka nešto što teško da bi i psihijatru rekla <laughs> mm. i jako, jako dobro to radi i na ovoj drugoj predstavi se to pokazalo tako da veseli me ako će biti još neka suradnja. Naime u svijetu je već postavljena menopauza drugi dio. Aha, onda Možda postoji et, mogućnost da se to Ni Nina Kleflina ako gleda, da, nek da, se uhvati da, posla. I neki producent. <laughs> I neki producent, naravno. Spomenuli ste Kćer, imate čeri, sina. Dakle, Kćer vam studira u Londonu jazz pjevanje. Da. Kćer je u Londonu već četiri godine. Sad je završila onaj prvi stupanj mm -hmm. pa nastavlja master. Dakle, ona je nastavila vašim stopama, onda možemo reći tako. Se, da, da. I djedinim. I djedovim. Nekako da. se htjela odmaknuti od cijele ove gungule i šušura, Ajmoreč, reći, popularne glazbe, pa je otišla u džez. E, nije lako, pogotovo u, u Londonu, dakle gdje je konkurencija ogromna ali vidjet ćemo. No, ono što je najvažnije je da sam joj veja podrška i da zna da u svakom trenutku se ima gdje vratiti. sin? A sin je, hvala Bogu, završio, počeo je raditi. Nema veze s glazbom, osim što voli slušat glazbu. Dobro, ali to je zanimljivo, evo da nažalost mladi moraju, ako žele se baviti s glazbom, odlaziti u inozemstvo. Je. Kod nas toga nema. Hvala na ovom pitanju, zato sad zvučim ko ovo. <laughs> <Got to. laughs> da. Ono da, pitan... da. da, zapravo ja to vrlo često spominjem i čak ću upotrijebiti riječ da je sramotno. Mm -hmm. Naime, e, i Beograd ima džez akademiju, Slovenija ima džez akademiju, imaju čak i jazz srednje škole. E, naši klinci su prisiljeni odlaziti u Gracu, Trst ili negdje dalje. Šteta jer imamo izvanrednu povijest džez glazbenika. Da, od Miljenka do, do Boška Petrovića. Nevjerojatno. Tako radi, imamo izvanrednih s, džezera da. dan danas. Mm -hmm. Međutim, ne znam šta se tu događa, da li smo premala država gdje zaista nema publika, ali klinaca ima koji mm -hmm. hoće to studirati i ja apeliram na našu glazbenu akademiju ovdje u Zagrebu da bar otvori eto, jazz odjel tim više što imaju jazz orkestar. Mm -hmm. Eto, onda mladi ne bi trebali odlaziti ovaj, u Ne bi, samo opet se sami repostavlja pitanje kad završiš džez u ovoj jadnoj Hrvatskoj. <laughs> Šta možeš Što raditi, da. da. A, i, vi imate kuću na Mrežnici, tamo nekako ste našli svoju azu mira, jel? Da. Prije nekakvih 16 godina smo suprugi ja a, tu kuću podigli... Maštali o tome da će jednog dana kad klinci odu na fakultet da ćemo mi samo zamijeniti priču da ćemo biti pet dana u tjednu na mrežnici, dva dana u Zagrebu i eto ja toga se sad polako već držim. I eto, dogodilo se to da vas je muž napustio, isto još jedna tragedija dakle u vašem životu. E, nije vam isto sigurno sve to, još uvijek vjerujem da vam nedostaje. Apsolutno i to nikad ne prestaje sad nakon devet godina zapravo kako ga nema se lakše nosim s tim, živim, radim, gledam nekako i u budućnost. Međutim, kad se to dogodi kad izgubiš najboljih prijatelja, prvenstveno najboljih mm -hmm. prijatelja, a onda i supruga i oca svoje djece, nije lako. Da, ali nisam jedina i mnoge žene su to, nažalost, proživjele Vi ste jedna od uh... Dama u najboljim godinama koja, nije, koja se nije podlegla estetskim operacijama i stvarno izgledate i dalje odlično. Znam da ste govorili da ste jedino krvnu plazmu mijenjali. Jel? Da, prije nekakvih šest... ne mijenjala. Ne, Sad ću ovaj bolji... Mijenjala, ne. <laughs> Dobro, prije, prije sam se građa, 67 godina. Tretman krvnom plazmom. Tretman krvnom plazmom i zapravo mi se i to sviđalo zato jer to ništa ne zateže ni ne pegla bore, ali da taj jedan osjećaj svježine. Ali da, nisam razmišljala o nekakvim drastičnim zahvatima, makar razumijem žene, pogotovo koje se bave javnim poslom, da to rade. E, hoću li ikad to napraviti ili ne? Mislim da ne. E, volim svaku svoju boru e, jer iza te bore stoji i puno smijeha i nešto suze i tako to mora biti. A da, vi i dalje izgledate kao jedna zaigrana djevojčica, ako mogu tako reći. Hvala puno, nije baš tako, ali... <laughs> Skoro da je tako. Ali osjećam se, evo mogu reći, ne smijem reći koliko imam godina, ali uskoro jedan veliki, veliki okrugli, veći od onog priješnjeg okruglog. <laughs> I ga, osjećam se dobro. Mm -hmm. Jednostavno mislim da je to odabir nekakvog životnog stava i samo da budem zdrava, sve drugo će biti ok. Dobro, uh, za njih nekoliko godina vas gledamo na Nove TV, u In magazinu, kuhanje je in, jer stvarno kuhanje je postala toliko in, sad pored ovih je. šova koji gledamo kuharskih i to. Je, apsolutno i to mi je drago. Uh -huh. Kad su krenuli ti prvi nekakvi kulinarski šovi i onaj prvi master šef uh -huh. kojeg, smo, kojeg smo svi čekali sad konačno ovaj nakon pet godina, uh, zapravo su ljudi, otkrili da u tom kuhanju ima nešto, da to nije samo uh, nužnost, ajde moram prehraniti familiju. Uh, kad mene pitaju pa kak ti kuhaš, ja, vam, pa, ja kuham već 35 godina i ne samo ja, nego sve moje prijateljice, sve cure, žene koje ja znam, kuhaju jer kuhaju doma. I naravno da uđeš u jednom momentu, u jednu rutinu, pogotovo kad dođu mala djeca pa jedu samo određene stvari pa se vrtiš oko 10-15 nekakvih standardnih jela i zato svi ti kulinarski šovi su super jer ti mogu dati ideju, uh -huh. mogu te naučiti nečem. A, mi režemo povrće na kockice ili na trakice ali ne znamo a, kako se zovu te tehnike, dakle profesionalni kuhari kojima se divim jer sam shvatila da je to rudarski posao uh -huh. ali zaista rudarski posao uh, su učili to u školi i jako sam sretna kad mogu u tim emisijama ili kad upoznam neke kuhare sad ih već poznam jako puno i otkriju uh -huh. mi neke svoje tajne kad me mogu nešto i naučit uh, veselim se jer uskoro krećem prijateljski ali eto i na jednu radionicu gdje ću naučit mjesit pravo tijesto za pizzu. Ja ga mjesim kod kuće, ali sad ću od vrhunskih pizzajola saznati neke druge tajne. Pa da evo vidimo da recimo postoji, nije baš jednostavno ni ispeći jaje, treba isto znati kako se dobro ispeće jaje. Sad smo vidjeli na Masterchefu imali su tu recimo u eliminacijama. Da, e, pa zapravo da činiti se da, meni se sad nakon toliko godina kuhanja čini jako jednostavno. Onda u momentu kad je moj sin bio vani na, na nešto na završetku studija i kad me zvao za kuhati rižu i ovakve stvari sam mislila bože dragi pa kad, kad ne znaš kuhati rižu dok se nisam sjetila da ni moje prvo kuhanje riže u životu nije slavno završilo. I Zato volim kuharice koje obraćaju pažnju Dakle, kad govori uh -huh. o kuharicama, mislim o kuhanju i na takve neke stvari, jer mladić od 20 godina, ako baš nije imao prilike kuhati ili peć jaja, kao što smo vidjeli, zašto bi to morao znati. Ali ono što je divno kod kuhanja, ovoga, sve se to da naučit. Naravno. I, što... I onda malo strasti, malo, <laughs> malo onog da voliš jest pa voliš eksperimentirati i probati, to je super. I što najviše volite spremati? Pa ja sam, ajde moram priznat, tradicionalist. Dakle, bez juhe u mojoj kući nijedan obrok nije potpun. E, veselim se, evo, kiselo zelje nam je zapravo tu, sarma. Mm -hmm. e, tako da volim sva ta tradicionalna gulaše i sve. Ono što sam sretna da mi je kćer vegetarijanka već pet godina i otkrila mi je jedan potpuno novi pogled, jedan potpuno novi svijet namirnica. To pokušavam i u rubrici kuhanje mm -hmm. i in uvesti I moram priznat, sad sam dva tjedna da proživjela vegetarijanski kad sam bila kod nje i jela sam izvanredne stvari. Da, to je ono što su najčešće zablude da vegetarijenci jedu samo neko povrće, ne znam. Hrivo. I to, ali ima stvarno tu su meni recimo super falafel i takve stvari, apsolutno, humus, dobar pojesti, ono. Apsolutno, tako da ljudi ne bi trebali imati predrasuda i trebali bi uh -huh. zaista probati. Mislim, veganski burger je vrhunac. Jel vas zovu inače prijateljice da im date savjete malo po Tu i tamo, da. Mm -hmm. Zovu me, ali ono što je lijepo kad se družimo, jer nikad nisam bila baš pretjerana od kafića, pa moram reći, ni od restorana tu i tamo. Ono, odvedem neke goste ili ovako, ali volim ta druženja po kućama gdje si onda i prijateljice i ja damo oduška i onda svašta pripremamo. Niste zaposlili ni pjevačku karijeru, evo ovog ljeta je izašao duet sa hladnim pivom Carpe Diem. <laughs> to je isto jedno iznenađenje bilo kao kad su ljudi čuli pa kako sad hladno pivo i sanja doleže, <laughs> ali potpuno različiti. O, ali opet je super ispalo. Moram priznati da je to bilo najveće iznenađenje meni. Kad me nazvao Mile Keken, dakle mislila sam da, da krivo čujem, i kad je rekao jel bi možda s nama otpjevala bi, nije završio rečenicu, Prvo zato jer njih jako volim. Mm -hmm. uh, Vole ih i moji klinci, pratim ih od njihovih početaka i znala sam da kad Mile nešto ovoga zamisli, a Mario Kovač režira spot. <laughs> da, da. Spot to. je isto onako. Sp <laughs> trčite Sp ispred green screena. Sp ovaj freak show. To, da, freak freak show. To, to, da. Da. Ali jako dobro smo se zabavljali u studiju. Dečki su izvan redni iz hladnog piva. Na snimanju spota je bilo veselo. Tako da ovako neki izleti me vesela. Dobro, šta je sa drugim onda pjesmama? Hoćemo li možda vidjeti neku novu pjesmu sa Zecom i Marinkom? Ne vjerujem. Ne. Evo, najiskrenije ne vjerujem. Taj dio karijere sam Zec apsolutno radi svoju, mm -hmm. svoju autorsku i ima izvanrednih pjesama, ali ja sam taj dio zapravo karijere, ajmo reći, zaključala. Tako da... Možda ovako neki izlet, neki duet, ali ili ako mi Čer počne pisati pjesme, vidjet ćemo. Možda. To bi, to, bi bilo super onda da vidimo vas dvije zajedno. Da, da. Da, dobra Ideja. Ali nastupat ćete i dalje svakako vas troje. Absolutno imamo, spremamo neki, bili smo sad neki dan u Tovarniku, ovoga, na Jesenskom festivalu, bilo je prekrasno. Spremamo se nešto za Šibenik, eto. A super Šibeniku onda, onda ću vas doći gledati. A recite mi, evo spomenuli smo Euroviziju ste gledali ove godine što kažete na moneskin i na njihovu pobjedu općenito na Euro, Euroviziju. A, meni je bila favorit Francuskinja uh -huh. definitivno, a poslije nje su mi bili oni. Tako da iznenadili su. A, meni je drago da se cijela ta priča odvila u jednom drugom smjeru, ajmo reći možda ne šlagerskom i ne onom Uh, očekivanom. Uh, vidjet ćemo. Njima želim puno sreće i čekamo sljedeće euro. Dobro, dosta se promijenilo u odnosu na 87. kad ste i bili. Ano, ta. Tada je bio orkestar uživo, sad su matrice i bendovi sviraju, tako da ima tu, a i dosta je tu ovaj, drukčije sad jer pjevaju na engleskom većina isto. Jel? Da, ba, znam reći kada mi pitaju za Eurosong, uh, to je inače u, u početku zamišljeno kao natjecanje pjesama. Mhm. Uh -huh a danas je zapravo ta ambalaža puno važnija od sadržaja. Dakle, pjesma možda pada u, možda u drugi plan, ambalaža izlazi van, ali opet nam pokazuje zadnjih par godina da prava pjesma nađe kroz sav taj cirkus i šušur, prava, mje, prava pjesma nađe put. Kako ste doživjeli ovih sad zadnjih godina i pol e, krize oko korone? Jeste li se cijepili, pridržavali svih mjera i to? Teško sam to proživjela, zapravo to ono scenarij nekakvog science fiction filma. Uh, u početku tih mjesec dana bila sam luda isto kao vjerojatno, svi drugi sve čistila, dezinficirala. Uh, pekla kruh, svaki dan, pekla kolače, svaki drugi dan jer nisam naučena ništa ne radit, poslije sam malo sve to popustila, a onda sam, sam postala, počela postavljati milijone pitanja, kako, zašto i na koja nemamo odgovor i pitanje hoćemo li ih uh, ikad dobiti. Cijepila sam se zbog putovanja. Mm -hmm ali sad kad vidim da zapravo i cijepljeni isto tako se mogu i zaraziti, prenašati e, zarazu, pitan se... Puno je tu pitanja, da. Puno je tu pitanja, nemamo odgovora, svi smo mi svjesni negdje u pozadini da se tu krije velika, velika priča oko love. Eto što, mi smo samo mali ljudi, ali treba malo pričekati. Čime se inače bavite ovako u slobodno vrijeme? Imate li još kakve hobije pored svih tu osim Lakija? <laughs> Laki mi je došao ko naručen zapravo prošlu zimu kad je prošlo ljeto uginula moja kujica. Uh, traži puno istrčavanja, puno hodanja, puno šetnje. Tako da sam ja barem 2-3 sata dnevno u nekakvoj šumi, livadi, polju mm. i to mi je super. Vidimo tu na Instagramu, često stavljate fotografije iz prirode, jel? Ja. Da, da. Pa već dugo, dakle ne samo sad, ali već zadnjih nekakvih deseta godina uh, priroda je zaista moj punjač baterija. I nastojim što manje biti u betonu, u, u ovakvim nekakvim zgradama, izbjegavam i shopping centre, nisam ih nikad baš pretjerano voljela. Tako da, priroda je moj odabir. I bez obzira na kišu, snijeg, osim kad cijevaju munje, mm -hmm. onda se držim Inače, kodim. jeste ovisni o društvenim mrežama, koliko ste dnevno na Instagramu i to? Pa, nisam baš ovisna o društvenim mrežama, ali s obzirom da mi klinci govore moraš biti prisutna, moraš onda mm -hmm. ipak tu i tamo nešto objavim, nešto pročekiram. Ali sad kad se dogodilo ovaj <laughs> pomor i pad, uh, ljudi su si počeli postavljati pitanja možemo li mi bez toga. Ja sam sigurna da možemo. Ja sam najveći dio karijere odradila bez mobitela, nije ih bilo tada. Bez društvenih mreža, preživjeli smo, od, proputovala pola svijeta, doleteli bi u Ameriku, otišla bi u nekakvu govornicu, javila se doma, evo me stigla sam. Dakle, nemojmo imati iluzije, ne moramo biti robovi. Postali smo ovisni o, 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 o tim društvenim mrežama. Da, ali Čelite ovisno, ovisno da. se liječi. Da. Dakle, može se i to. I za kraj da vas pitam, evo, imate li kakvi neispunjeni želja možda još za nekim šovom ili nekom drugom ulogom, osim ove u Menopauzi 2? Da, pa imam ja puno snova, imam ja zaista još puno snova. Voljela bi isto tako još koji musical koji mi je onako velika, velika ljubav iz djetinstva. Um, voljela bi još putovat, najviše želja mojih je vezano uz putovanja. Obožavam Portugal u kojem nikad nisam bila. Uh, srce me vuče jako u Portugal, ne znam zašto, ili to zbog hrane ili vina ili, ili, ili fada. Tako da, eto, vidjet ću ako si ispunim želje oko tih putovanja, bit ću jako sretna. Super, bit će mi drago onda da nam se javite iz Portugala. Kad može, budete. može. Uh, Sanja Doležala je bila naša gošća u podcastu Večernih lista. Sanja, hvala vam lijepa hvala na gostovanju. Hvala i vama poštovani gledatelji, pratite nas i dalje na Večernih HR. Lijep pozdrav.